Pregled tjedna počinjemo incidentom policijskih službenika i dubrovačkog humanitarca Antona Žerovice, nakon što je odbio pokazati osobnu iskaznicu smatrajući da policija nepotrebno uznemirava goste u povijesnoj jezgri, policajci su Žerovicu pokušali uhititi i u tom pokušaju ga, kako je evidentirano, ozlijedili. No i policajci su se požalili na ozljede, uslijedilo je ispitivanje, pa istražni pritvor i obrana Žerovice sa slobode, a upućene su i prijetnje i njemu i njegovom odvjetniku, dok je policija cijelo vrijeme ostala bez službene reakcije. Okupili su se i prosvjednici kao podrška Žerovici i protiv policijskog postupanja, a u medije je dospjela 6-minutna snimka pokušaja uhićenja Žerovice. O svemu što se događalo ili trebalo dogoditi, informirajte se večeras u 20.15 u novom formatu Dubrovnik TV Neta, u kojemu gostuju bivši policijski načelnik Mladen Gojon i trenutačni zamjenik načelnika policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Tonči Gruvac. Nastavljamo u nešto veselijem tonu. Sve je spremno za najiščekivaniju premijeru dramskog programa Dubrovačkih ljetnih igara. Nondo Maro je ponovno postavljen kroz oči Krešimira Dolenčića, a u sjajnu glumačku ekipu očekuje se gotovo 2 sata neprekinutog smijeha i oduševljenja. Premijera je u subotu 9. kolovoza na Poljani između Dvora i Katedrale. Počelo je ludilo oko iščekivanja snimanja nove sezone Igre prijestolja, obavljeni su prvi kastinzi i kao i obično bio je zabranjen pristup medijima, ali tradicionalno će nas počastiti sjajnim kadrovima grada kao kraljevog grudobrana i oduševiti sve ljubitelje ove najgledanije serije na svijetu. Ratni dnevnik dnevnički je zapis autorice Džemile Bukovice, koji prati svakodnevicu ratnog Dubrovnika u razdoblju od 1.10.1991. do 23.11.1992. Autorica je stavila sjećanje na ono što se događalo i kako se živjelo u danima rata u gradu. Sve to stavljeno je u scensku igru u sklopu off programa igara u mrak Dubrovačkog akvarija. Inače, turistička djelatnica Džemila Bukovica u vrijeme rata postala je dopisnica više svjetskih medija i poduzela sve napore da vijesti o razaranju Dubrovnika dobro u svijetu. Dan domovinske zahvalnosti nije mogao proći bez izložbe novih eksponata i prisjećanja tih dana u tvrđavi Imperijal na Srđu. Ovaj put izložba je bila posvećena fotoreporterima koji su ratna stradanja zabilježili svojim kamerama na dubrovačkom području. U više od 200 odebranih fotografija, umjetničkih i dokumentarnih, vidjet će se oko Matka Biljka, Mila Kovača, Željka Maganjića i Božidara Vukićevića, a autori koncepcije i postava su Mišo Đuraš i Varina Jurica Tuk. U domu Matice Hrvatske Konavle na Grudi jučer je predstavljena knjiga Nika Kapetanića za cara i domovinu Konavle u Prvom svjetskom ratu. Riječ je o zbirci raznih dokumenata i kronika konavolskih župa koji objašnjavaju ključne teme vezane uz Konavle u Prvom svjetskom ratu. Knjigu su uz autora predstavili dr. Ivo Banac i dr. Stjepan Ćosić, a kronike daju uvid u tadašnje vrijeme odnos Konavljana prema Habsburgskoj monarhiji, ali i prema kraljevini SHS. Knjiga je rezultat Kapetanićevog samostalnog zanimanja za povijest Konavala i Dubrovnika, čime završavamo ovaj pregled tjedna.